U Osijeku, ali i cijeloj Slavoniji i Srijemu 17., 18., 19. stoljeće po pitanju bolesti obilježeno je najviše onim koje se šire spolnim putem. Sifilis je bio učestao, ali najviše se primjerice u 18. stoljeću umiralo ipak od kuge. U prvoj polovici 19. stoljeća to su kolera i neke bolesti koje smo, naprosto ne možemo ih detektirati, ne znamo koje su, ali su praćene proljevima, povraćanjem i visokom temperaturom. Zatim epidemija ospica. Harale su slavanim i ospice od kojih se umiralo masovno. Silan problem činilo i bjesnilo koje ugrožavalo djecu. Naravno i tada bolovalo se o tako reći bolesti modernog društva. To su alkoholizam, depresija, anksioznost, nerješavanje socijalnih problema. Zdravstvena skrb bila je utemeljena na tradicionalnoj medicini bogatoj mineralima iz raznih biljaka. Na poseban način se liječe svećenici poseban način liječenja i posebnu medicinu i posebnu medicinsku skrb imaju plemići, posebnu skrbi imaju građani, a posebnu imaju seljaci. A i drugačije se poimalo bolest, drugačije se poimala smrt. Mnoge stvari su bile prepuštene Božje volji i sudbini. Poznati osjećanin Martin Divaldu u svojoj tiskari izrađivao je velike plahte koje su se savijale, a oni su se pravili amuleti koje su nosili oboljeli. U njih su, pak kaže nam profesor Samadžija, Franjevci umotavali travke.